Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Treća godina javnog djelovanja, svezak peti, dio prvi, 40. poglavlje. Najveći u kraljevstvu nebeskom. Mali Benjamin iz Kafarnauma. Baš u času kad su se nebo i jezero upalili ognjem zapada sunca, oni se vraćaju u Kafarnaum. Zadovoljni su. Razgovaraju među sobom. Isus malo govori, ali se smiješi. Opažaju da je glasnik bio točniji, mogli su zaštedjeti komad puta, ali ipak, kažu, vrijedilo je učiniti onaj napor, jer je četica male djece dobila ozdravljenoga oca u času kad se već hladio zbog bliske smrti, a i zato što više nisu potpuno bez novca. Rekao sam vam da će otac providjeti za sve, kaže Isus. Da li je on negdašnji ljubavnik Marije iz Magdale, pita Filip. Čini se po onomu što su nam rekli, odgovara Toma. Što je tebi, gospodine, rekao čovjek, pita Juda Alfev. Isus se smiješi, izbjegavajući odgovor. Ja sam ga vidio više od jednog puta s njom kad sam s prijateljima išao u Tiberijadu. To je sigurno, tvrdi Matej. Da, brate, udovolji nam. Da li te je onaj čovjek zvao samo radi ozdravljenja ili također i da dobije oproštenje? Pita Jakov Alfev. Kakvo besmisleno pitanje. Ali kada to gospodin ne traži pokajanje da bi udijelio milost? Kaže Iškariot s nešto srdžbe na Jakova Alfeva. Moj brat nije rekao ludoriju. Isus ozdravi ili oslobodi, pa zatim kaže, idi i ne griješi više, odgovara mu tada. Ali zato što već vidi u srcu pokajanje, uzvraća Iškariot. Kod opsjednutih nema kajanja ni volje da budu oslobođeni. Nije se to pokazalo samo na jednome. Sjeti se svakog slučaja i vidjet ćeš da su ili bježali ili nasrtali kao neprijatelji. Ili u najmanju ruku pokušavali jedno i drugo i nisu u tome uspijevali samo zato što su ih rođaci priječili da to izvrše. Odvraća tada i od Isusove moći, nadodaje revnitelj. Ali tada Isus vodi računa o volji rođaka koji predstavljaju volju opsjednutoga, koji bi, da nije spriječen od đavla, želio oslobođenje. Oh, kakvog licjepidlačarenja. A što se tiče grešnika onda, čini mi se da upotrebljava isti obrazac, pa i kada nisu opsjednuti, kaže Jakov Zebedev. Meni je rekao, slijedi me. Adamu, ja još nisam bio rekao ni riječi o mojem stanju, opaža Matej. Ali ti ga je vidio u srcu, kaže Iškariot, koji uvijek i pod svaku cijenu hoće imati pravo. E pa dobro, ali onaj čovjek po glasu naroda vrlo strastven i veliki grešnik, a ne opsjednut, ili bolje ne zaposjednut, kojemu je đavao poradi njegovih grijeha morao biti učitelj, ako već ne posjednik, umirući i tako dalje, što je napokon tražio. Čini mi se da mi plovimo po oblacima. Ostanimo pri prvom pitanju, kaže Petar. Isus ga zadovolji. Onaj je čovjek htio biti na samu sa mnom kako bi mogao govoriti slobodno. Nije odmah iznio svoje stanje tjelesnog zdravlja, nego duhovnog. Rekao je, umirem. A nisam tako slab kako sam se pričinjao, samo da bih te mogao što žurnije dobiti. Potrebno mi je tvoje oproštenje da bih ozdravio. Ali dovoljno mi je ono samo. Ako me ne ozdraviš, pomirit ću se s tim, to sam zaslužio. Ali spasi dušu moju. Ispovjedio mi je svoje mnoge grijehe. Odvratan lanac grijeha. Govori tako Isus, ali njegovo lice sjaji od radosti. I ti se zbog toga smiješiš, učitelju? Čudno mi je, opaža Bartolomej. Da, Bartolomej, smiješim se jer njih više nema.
a i zato što sam s grijesima saznao i za ime otkupiteljice. U ovom slučaju apostol je bila jedna žena. Tvoja majka, rekne više njih, a drugi, Ivana kuzina. Ako je on više puta išao u Tiberijadu, možda je pozna. Isus niječe glavom. Pitaju ga, tko onda? Marija Lazarova, odgovara Isus. I došla je ovamo. Zašto nije dala da je netko od nas vidi? Nije došla. Pisala je svom negdašnjem drugu u grijehu. Čitao sam pisma. U svima se moli samo za jedno, da je posluša, da se otkupi kao što je ona otkupljena, da je slijedi u dobru kao što je slijedio u grijehu. S riječima i suzama ga u tim pismima moli da rastereti Marijinu dušu od grizodušja što je zavela njegovu dušu. I obratila ga je, toliko da je otišao u polje u samoću kako bi pobjedio napast grada. Bolest, više zbog grizodušja nego fizičke slabosti, konačno ga je pripravila na milost. Eto, jeste li sada zadovoljni? Shvaćate li sada zašto se smiješim? Da, učitelju, kažu svi. A onda, vidjevši kako Isus produžuje korak želeći se osamiti, oni stanu šaputati među sobom. Već su nadogled Kafarnaumu kad na križanju puta kojim su išli i onoga što ide uz obalu jezera dolazeći iz Magdale, susretnu učenike koji su pješačili navještajući evanđelje od Tiberijade. Bili su svi, osim Marcijama, pastira i Manahena, koji su otišli sa ženama iz Nazareta prema Jeruzalemu. Pa i učenici su se povećali još s drugima koji su im se pridružili na njihovom povratku sa poslanja, a koje poslanje je dovelo sa sobom nove obraćenike kršćanske nauke. Isus ih milo pozdravlja, pa se odmah ponovno osami u dubokom razmišljanju i molitvi, idući pred njima nekoliko koraka. Apostoli se skupe s učenicima, napose s najutjecajnijima, to jest s Stjepanom, Hermom, svećenikom Ivanom, pismoznancem Ivanom, Timonejem, Josipom iz Emausa, Hermastejom, koji po onome što razumijem leti na putu savršenstva, Abelom iz Galilejskog Betlehema, čija je majka na kraju mnoštva sa drugim ženama. I učenici i apostoli izmjenjuju međusobna pitanja i odgovore o onome što se dogodilo od kada su se rastali. Tako se pripovijedalo o današnjem ozdravljenju i obraćenju, kao i o čudu statera koji je izvađen iz ribljih usta. Ovo, s obzirom na uzroke iz kojih je proisteklo, uzbudi veliki razgovor koji se širi iz jednog reda do drugog, kao oganj koji se dotakne suhog lišća. Vidim Isusa koji hoda poljskim putem, a za njim i oko njega njegovi apostoli i učenici. Nedaleko se svjetluca Galilejsko jezero, mirno i plavetno pod krasnim proljetnim ili jesenskim suncem, jer to nije žarko sunce kao ono ljetno. Ali rekla bih da je proljeće, jer je priroda vrlo svježa, bez onih pozlačenih umornih tonova kakve su u jeseni. Izgleda, budući se približava večer, da će se Isus povući u neku prijateljsku kuću i radi toga se usmjerio prema mjestu koje se već pojavljuje. Isus, kako to često čini, ide nekoliko koraka ispred učenika. 2-3 koraka, ne više, ali toliko da može biti sam sa svojim mislima. Potrebna mu je šutnja nakon dana navještanja evanđelja. Hoda zaduben, držeći u desnoj ruci zelenu grančicu, otrgnutu sigurno s nekog grma, s kojom zamišljen lagano udara travnatu ivicu. Iza njega, međutim, učenici živo raspravljaju. Dozivlju u pamet događaje dana i nemaju baš laku ruku pri mjerenju tuđih pogrešaka i tuđe zloče.
Svi više ili manje kritiziraju činjenicu što su oni koji ubiru hramski porez htjeli da im Isus uplati. Petar uvijek žestok to naziva svetogrđem, jer Mesija nije dužan plaćati porez. To je kao da bi Bog morao plaćati sam sebi, kaže. A to nije pravo. Ako pak misle da on nije Mesija, i to je svetogrđe. Isus se jednog trenutka okrene pa će: Šimone, Šimone, bit će ih mnogo koji će sumnjati u meni, pa i među onima koji misle da su sigurni i nesalomljivi u vjeri u mene. Ne sudi braću Šimune, sudi najprije samoga sebe. Juda s ironičkim osmijehom kaže poniženom Petru koji je oborio glavu: Ova ti pripada, budući da si najstariji, uvijek se želiš praviti naučiteljem. Nije rečeno da se sudi po zaslugama radi životne dobi. Ima ih među nama koji te nadvisuju znanjem i društvenom moći. Raspali se rasprava o odnosima zasluga. Neko se hvasta da je on među prvim učenicima. Netko svoje prvenstvo zasniva na tvrdnji da je ostavio važno mjesto kako bi slijedio Isusa. Netko kaže da nitko kao on nema prava, jer se nitko kao on nije toliko obratio da je od carinika postao učenikom. Rasprava ide nadugo i kad se ne bi bojala da ću uvrijediti apostole, rekla bih da poprima ton prave svađe. Isus se od toga odvaja. Čini se kao da ne čuje ništa. Dođu međutim do prvih kuća mjesta, a znam da je to Kafarnaum. Isus ide dalje, a ostali od traga stalno raspravljajući. Neki dječak, od kojih 7-8 godina, trči poskakujući za Isusom. Stigne ga prelazeći bučnu skupinu apostola. Dječak ima kratku kosu, boje tamno kestenaste, svu kovrčastu. Na tamnoputom licu ima dva crna oštroumna oka. Zove povjerljivo učitelja kao da ga dobro poznaje. Isuse, kaže, hoćeš li mi dopustiti da pođem s tobom do tvoje kuće? Znade li to mama? Pita Isus gledajući ga dobrostivim smiješkom. Zna, doista. Isus, premda smiješeći se, gleda s prodornim pogledom. Da, Isuse, uistinu. Onda dođi. Dječak radosno poskoči i uhvati lijevu Isusovu ruku koju mu on pruži. S kakvom ljubaznom povjerljivošću stavlja dječak svoju tamnoputu ručicu u dugu ruku moga Isusa. Ja bih to htjela učiniti. Pričaj mi neku lijepu usporedbu, Isuse, reče dječak poskakujući uz bok učitelja, gledajući ga odozdo lišcem koje se sjalo od radosti. Isus ga također gleda s veselim smiješkom koji mu otvara usta zasjenjena brkovima i plavo crvenom bradom koju sunce upali kao da bi bila od zlata. Tamno safirne oči mu se smiješe od radosti dok gleda dječaka. Što ćeš ti sa usporedbom? To nije igračka. Ona je nešto ljepše od igračke. Kad idem spavati, mislim na nju, a zatim o njoj sanjam. I sutra se opet nje sjetim, te je ponavljam kako bih bio dobar. Pomaže mi da budem dobar. Sjećaš li se koje? Da, hoćeš li da ti kažem sve koje si mi pripovjedao? Vrijedan si, Benjamine, bolji od odraslih koji zaboravljaju. Za nagradu ispripovjedit ću ti usporedbu. Dječak ne skakuće više. Hoda ozbiljno i sabrano kao odrastao i ne propušta ni jedne riječi, ni jedne modulacije Isusova glasa. Gleda ga pažljivo, tako da se ne brine ni kamo će staviti nogu. Neki vrlo dobar pastir, saznavši da na nekom mjestu ima mnogo ovaca, napuštenih od nevaljalih pastira, a koje su bile izložene pogibelji loših putova i škodljivih pašnjaka, te su sve više išle prema provalijama bez svjetla, dođe na ono mjesto
i žrtvujući sve svoje znanje, kupi one ovce i one janjce. Htio ih je odvesti u svoje kraljevstvo, jer je onaj pastir bio i kralj, kako su to bili mnogi kraljevi u Izraelu. U njegovom bi kraljevstvu one ovce i oni janjci imali mnogo zdrave paše, čiste i svježe vode, sigurne puteve i neosvojive ograde protiv razbojnika i krvožednih vukova. Zato onaj pastir sakupi sve svoje ovce i svoje janjce pa im kaže: "Došao sam da vas spasim i odvedem vas onamo gdje više nećete trpjeti, gdje nećete više znati za zasjede i bol. Ljubite me, slijedite me, jer ja vas mnogo ljubim i da vas steknem žrtvovao sam se na sve načine. Ali ako me budete ljubili, moja mi žrtva neće biti teška. Dođite za mnom i idimo." I tako pastir naprijed, a ovce za njim, uputiše se prema radosnom kraljevstvu. Pastir se svakog časa okretao da vidi da li ga slijede, kako bi potaknuo umorne, ohrabrio one koje su gubile pouzdanje, pritekao u pomoć bolesnima, pomilovao jaganjce. Kako ih je ljubio, davao im je svoj kruh i svoju sol i prvi bi okušao vodu s izvora da vidi da li je zdrava i blagoslivljao ju je da je posveti. Ali ovce, vjeruješ li to, Benjamine, ovce su se poslije nekog vremena umorile. Najprije jedna, pa dvije, pa deset, pa stotina zaostajale su da brste travu, te su se toliko zasitile da se više nisu mogle kretati, te su se umorne i site povalile u prašinu i blato. Druge su se naginjale nad ponore, premda je pastir govorio: "Ne činite to." Neko je, budući da se je postavljao tamo gdje je bila veća pogibelj kako bi spriječio da tamo idu, drsko su ga gurale glavom i pokušale su ga više nego jednom strmoglaviti. Tako su mnoge završile u provalijama i bijedno uginule. Druge su se potukle među sobom, te se, udarajući glavom i rogovima, međusobno zatrle. Samo jedan jančić nije se odvajao nikada. On je trčao blejući i svojim blejanjem govorio pastiru: "Ljubim te." Trčao je za dobrim pastirom, i kad su stigli pred vrata njegovog kraljevstva, bili su samo njih dvojica, pastir i vjerni jančić. Tada pastir ne reče: "Uđi", nego reče: "Dođi", i uze ga na grudi u naručaj i uvede ga unutra. Poziva sve svoje podložnike te im reče: "Evo, ovaj me ljubi. Hoću da on bude sa mnom u vijeke. I vi ga ljubite, jer je on miljenik moga srca." Prispodoba je završena, Benjamine. A sada mi reci, tko je onaj dobri pastir? To si ti, Isuse. A tko je onaj jančić? To sam ja, Isuse. Ali sada ću ja otići. Ti ćeš me zaboraviti. Ne, Isuse, neću te zaboraviti, jer te ljubim. Ljubav će ti prestati kad me više ne budeš vidio. Izgovarat ću u sebi riječi koje si mi ti rekao i bit će kao da si ti prisutan. Tako ću te ljubiti i slušati. I reci mi, Isuse, hoćeš li se ti sjećati Benjamina? Uvijek. Kako ćeš postići da me sjećaš? Govorit ću sebi da si mi ti obećao da ćeš me ljubiti i slušati. I tako ću se sjećati tebe. A hoćeš li mi dati svoje kraljevstvo? Ako budeš dobar, da. Biću dobar. Kako ćeš to postići? Život je dug. Ali i tvoje su riječi tako dobre. Ako ih ja budem sebi ponavljao i činio ono što one kažu da treba činiti, ostaću dobar cijeloga života. A to ću činiti jer te ljubim. Kada netko hoće dobro, nije teško biti dobar.
Meni nije teško poslušati mamu, jer je volim. Neće mi biti teško ni poslušati tebe, jer te volim. Isus se zaustavi i promatra lišće užareno više ljubavlju nego suncem. Isusova je radost tako velika, te izgleda kao da se je jedno drugo sunce upalilo u njegovoj duši i da zrači iz njegovih zjenica. Prigne se i poljubi dječaka u čelo. Zaustave se pred nekom priprostom kućicom ispred koje se nalazi zdenac. Isus pođe i sjedne kraj zdenca i tu ga dostignu učenici koji još omjeravaju svoje prednosti. Isus ih gleda, zatim ih poziva. Dođite ovamo svi unaokolo i poslušajte posljednju pouku dana, vi koji pravite kule slavljenjem svojih zasluga i smatrate da ćete na temelju njih postići neko mjesto. Vidite li ovog dječaka? On je uistinu veći od vas. Njegova nevinost mu daje ključ da otvori moje kraljevstvo. On je shvatio u jednostavnosti svoga djetinjstva da je u ljubavi snaga da se postane velikim i u poslušnosti koja se vrši u ljubavi da se uđe u moje kraljevstvo. Budite jednostavni, ponizni, ljubazni u ljubavi ne samo prema meni, nego i u ljubavi među sobom. Budite poslušni mojim riječima, svim mojim riječima, pa i ovima ako želite dospjeti onamo gdje će ući ovi bezazleni. Naučite od malenih. Otac otkriva njima istinu kako je on otkriva mudrima. Isus govori držeći pred svojim koljenima uspravnoga Benjamina, a ruke mu drži na ramenima. Sada je Isusovo lice puno veličanstva i ozbiljno je, ne srdito, već ozbiljno, upravo kako pristoji učitelju. Posljednja sunčana zraka pravi mu kao oblak od zraka na plavkastoj kosi. Viđenje mi ovdje prestaje, ostavljajući me punu slatkoće u mojim bolovima. Dakle, učenici, naravno, nisu mogli ući u kuću, i radi brojnosti i radi poštovanja. To ne čine nikada ako nisu pozvani da učine u skupini, ali ako ih posebno ne pozove učitelj, uvijek opažam veliko poštovanje, veliku suzdržljivost uza svu ljubaznost učitelja i davnu prisnost s njime. Pa i Izak, koga bih mogla nazvati prvim učenikom u broju učenika, ne dopušta si nikada slobodu doći k Isusu ako ga ne dozove bliže barem smiješak Isusov. Viđenje se nastavlja. Učenici su se dakle raspršili po obalama jezera da pribave za večeru hranu, ribu i sve što treba. Vraća se Jakov Zebedejev i doziva učitelja koji sjedi na terasi s Ivanom koji se ščučurio do njegovih nogu u slatkom i predanom razgovoru. Isus ustane i nagne se nad ogradni zid. Jakov kaže, koliko ribe učitelju, moj otac kaže da si ti svojim dolaskom blagoslovio mreže. Gledaj, ovo je za nas. I pokaže košaru riba koje izgledaju kao da su od srebra. Neka mu Bog udjeli milost za njegovu velikodušnost. Pripravite ih, te ćemo poslije večere otići na obalu s učenicima. I tako učine. Jezero je noću crno, očekujući mjesec koji kasno izlazi. A više nego ga se može vidjeti, čuje se njegovo mrmošenje, njegovo isplakanje među kamenjem na žalu. Samo nevjerovatne zvijezde istočnih krajeva ogledaju se u mirnim vodama. Posjednu u krugu oko neke isprevrtane lađice na kojoj sjedi Isus. Mali ribarski fenjeri, što su ih ovamo donijeli i postavili usred kruga, osvjetljuju tek najbliža lica. Isusovo je lice posve osvjetljeno od ozdo na gore, od malog fenjera koji je postavljen do njegovih nogu. I zato ga svi mogu dobro vidjeti dok govori ovomu ili onomu. Na početku je prisni, povjerljivi razgovor, ali onda poprima ton pouke.
To Isus i otvoreno kaže: dođite i slušajte, do skora ćemo se rastati i želio bih vas još poučiti da vas bolje formiram. Danas sam vas slušao gdje raspravljate i ne uvijek s ljubavlju. Većima među vama već sam dao pouku, ali je želim dati i vama. Neće škoditi ni njima koji su od vas veći ako to ponovno čuju. Sada mali Benjamin nije ovdje pred mojim koljenima, spava u svojem krevetu i sniva svoje nevine sne. Ali možda je njegova čista duša jednako ovdje među nama. Ali uzmite da je on ili neki drugi dječak sada ovdje, vama za primjer. Vi u svome srcu imate neki utuvljeni čavao, neku znatiželju, neku pogibao. A to je ovo: biti prvi u kraljevstvu nebeskom. Ovo: znati koji će biti onaj prvi. I napokon pogibao: još posve ljudska želja da čujete od drugova ili od učitelja, posebno od učitelja, za koga znate da govori istinu i ima spoznaju budućnosti, da vam kaže: ti si prvi u kraljevstvu nebeskom. Nije li možda tako? Pitanja podrhtavaju na vašim usnama i žive u dubini srca. Učitelj, rad vašeg dobra, ispunja ovu vašu znatiželju, ma koliko on zazira od popuštanja ljudskoj znatiželji. Vaš učitelj nije šarlatan koga za par novčića mogu ispitivati u buci tržnice i nije obuzet vračarskim duhom koji bi mu pribavljao novac vračbinama da bi se prilagodio uskim ljudskim pogledima koji želi znati budućnost da bi se znali vladati. Čovjek se od sebe ne može ravnati. Ako čovjek ima vjere u Boga, on upravlja s njim. I ništa ne znači znati ili misliti da se znade budućnost, ako se tu predskazanu budućnost ne može promijeniti. Postoji samo jedno sredstvo: molitva Ocu i Gospodinu da nas svojim milosrđem pomogne. Uistinu vam kažem da pouzdana molitva može kaznu izmijeniti u blagoslov. Ali tko se utječe ljudima da bi mogao kao čovjek ili ljudskim sredstvima izmijeniti budućnost, zaista taj ne zna moliti ili moli vrlo loše. Ja ovoga puta, budući da vam ova znatiželja može dati dobru pouku, odgovaram na nju, jako izazirem od znatiželje i bezobraznih pitanja. Vi se pitate: tko je od nas najveći u kraljevstvu nebeskom? Ja poništavam ograničenje onoga od nas i proširujem granice na čitav svijet sadašnji i budući, te odgovaram: najveći u kraljevstvu nebeskom je onaj koji je najmanji među ljudima ili onaj kojega ljudi smatraju najmanjim. Jednostavan, ponizan, pun pouzdanja, nevješt. Prema tome dijete ili onaj koji znade ponovno steći dušu djetinju. Neće vas u blaženom kraljevstvu učiniti najvećim ni znanje, ni moć, ni bogatstvo, ni radost, makar i bila dobra, nego biti kao mala djeca po prijaznosti, poniznosti, jednostavnosti, vjeri. Promatrajte kako me ljube djeca i nasljedujte ih. Kako vjeruju u me i nasljedujte ih. Kako se sjećaju onoga što govorim i nasljedujte ih. Kako vrše ono što naučavam i nasljedujte ih. Kako nisu ljubomorni na mene ni na drugove i nasljedujte ih. Uistinu vam kažem, ako ne promijenite vaš način mišljenja, postupanja i vaše ljubavi i ne prepravite to po uzoru dječice, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Oni znaju bitno od moje nauke, što i vi znate. Ali s koliko razlike oni prakticiraju ono što naučavam? Vi kažete: za svako dobro djelo što ga napravite, ja sam ga učinio. Dječak mi kaže:
Isuse, danas sam se sjetio tebe i po tebi sam bio poslušan, po tebi sam ljubio, suzdržao sam se od svađe. I zadovoljan sam jer ti, ja to znam, znadeš kad sam dobar i time si zadovoljan. I još, promatrajte djecu kada pogriješe. S kakvom mi poniznošću priznaju, danas sam bio zločest i žao mi je jer sam ti zadao bol. Ne traže isprike, znaju da ja to znam. Žao im je radi moje boli. Oh, kako su draga mome srcu djeca u kojima nema oholosti, dvoličnosti, bludnosti. Ja vam kažem, postanite slični djeci ako želite ući u moje kraljevstvo. Ljubite djecu kao anđeoski primjer koji još možete imati. Jer morali biste biti kao anđeli. Za svoju ispriku mogli biste reći, mi ne vidimo anđele, ali Bog vam daje djecu za uzor, a ona su među vama. Pa ako vidite neko dijete napušteno materijalno ili napušteno moralno tako da bi moglo propasti, prihvatite ga u moje ime, jer njih Bog mnogo ljubi. I tko god prihvati jedno dijete u moje ime, prima mene samoga. Jer sam ja u duši dječice koja je nevina. A tko mene prima, prima onoga koji me je poslao, svevišnjeg gospodina. I čuvajte se da ne sablaznite jednoga od ovih malenih čije oko gleda Boga. Ne smije se nikada nikoga sablazniti. Ali jao, tri puta jao onomu koji povrijedi netaknuti sjaj dječje duše. Dajte da ostanu anđeli što je više moguće. Odviše su odbojni svijet i tijelo duši koja dolazi s neba. A dijete poradi svoje nevinosti. Još je sasvim duša. Poštujte dušu djeteta i samo njegovo tijelo kao što poštujete sveto mjesto. Sveto je dijete jer ima Boga u sebi. U svakom je tijelu hram duha. Ali hram djeteta je najsvetiji i najdublji. On je iza dvije zavjese. Ne trgajte ni zavjese uzvišenoga neznanja požude vjetrom svojih strasti. Ja bih htio da dijete bude u svakoj kući, usred svakog skupa, da bude uzda ljudske strasti. Dijete posvećuje, daje okrepu i svježinu, samom zrakom svojih očiju bez zlobe, ali jao onima koji oduzimlju svetost djetetu svojim sablažnjivim ponašanjem. Jao onima koji svojom razuzdanošću navode djecu na zloču. Jao onima koji svojim riječima i podrugivanjem povrijeđuju dječju vjeru u mene. Za sve ove bi bilo bolje da im se sveže mlinski kamen oko vrata i da ih se baci u more, da bi se tako ugušili sa svojom sablazni. Jao svijetu radi sablazni što ga daje nevinima. Jer ako je neizbježno da se dogode sablazni, jao čovjeku koji ih svojom krivnjom izaziva. Nitko nema pravo činiti nasilje svojem tijelu ili svojem životu. Jer nam život i tijelo dolaze od Boga i samo On ima pravo da ih uzme djelomično ili potpuno. Pa ipak ja vam kažem, ako vas vaša ruka sablažnjava, bolje je da je odsiječete i ako vas vaša noga navodi da dadete sablazan, bolje je da je odsiječete. Bolje vam je da kljasti i hromi uđete u život, nego da s dvije ruke i dvije noge budete bačeni u oganj vječni. Pa ako nije dosta što vam je odsječena jedna ruka i noga, dajte da vam odsijeku i drugu ruku i drugu nogu, kako ne biste više davali sablazan i kako biste imali vremena pokajati se prije nego što budete bačeni tamo gdje se oganj ne gasi i gdje grize kao crv u vijeke. I ako vam je oko uzrok sablazni, iskopajte ga. Bolje je biti bez jednog oka nego biti u paklu s oba. Samo s jednim okom, pa i bez očiju, vidjet ćete svjetlo kada stignete u nebo.
dok ćete s oba sablažnjiva oka vidjeti u paklu tmine i strahotu i samo to. Sjećajte se svega ovoga. Ne prezirite maline, ne sablažnjavajte ih, ne ismjehujte ih. Oni su više od vas, jer njihovi anđeli uvijek gledaju Boga koji im kaže istine, koje će otkriti djeci i onima koji imaju djetinje srce. I vi se ljubite među sobom kao djeca, bez rasprava, bez oholosti. Budite među sobom u miru. Imajte pomirljiv duh sa svima. Braća ste u ime Gospodnje, a ne neprijatelji. Za Isusove učenike nema, ne smije biti neprijatelja. Jedini neprijatelj je Satana. Njemu budite najžešći neprijatelji. Izađite u borbu s njime i s grijesima koji dovode Satanu u srce. Budite neumorni u pobijanju zla, pa uzimalo ono bilo koji oblik. I ustrpljivi budite. Nema ograničenja djelatnosti apostola, jer nema ograničenja ni djelovanju zla. Satana ne kaže nikada: dosta, sad sam umoran pa ću počinuti. On je neumoran, ide brz poput misli, još više od ovog čovjeka k onome i napastuje i uzima i zavodi i muči i ne da mira. Zaplotnjački napada i obara one koji nisu više budni. Nekada zauzima kao osvajač kad se pokaže slab onaj koji je napadnut. Drugi puta ulazi kao prijatelj, jer je način života traženog plijena takav da je saveznik neprijatelju. Drugi puta opet, kada je izbačen iz jednoga, kruži naokolo, navaljuje na boljega, da bi se osvetio zbog sramote koju mu je nanio Bog ili neki sluga Božji. Ali vi morate kazati ono što on kaže: ja se ne odmaram. On se ne odmara da bi naselio pakao. Vi se ne smijete odmarati da biste naselili raj. Ne dajte mu stan. Ja vam predskazujem, što ga budete više suzbijali, činit će da više trpite, ali na to se ne smijete obazirati. On može prolaziti zemljom, ali u nebo ne ulazi, stoga vas tamo neće uznemiravati. I tamo će biti svi oni koji su se borili protiv njega. Isus se naglo okrene i zapita: ali konačno, zašto uvijek dosađujete Ivanu? Što hoće od tebe? Ivan se zacrveni poput vatre, a Bartolomej, Toma i Škariot obore glavu vidjevši da su otkriveni. Onda, pita odlučno Isus: učitelju, moji bi drugovi htjeli da ti nešto kažem. Pa reci dakle. Dok si ti danas bio kod onog bolesnika, a mi hodali po mjestu kako si nam ti bio rekao, vidjeli smo nekog čovjeka koji nije tvoj učenik, a nikad ga nismo vidjeli ni među ovima koji slušaju tvoju nauku. On je u tvoje ime izgonio đavle iz jedne skupine hodočasnika koji su išli u Jeruzalem. I u tome je uspjevao. Ozdravio je nekoga koji je imao drhtavicu koja mu je onemogućavala svaki posao. I povratio je govor nekoj djevojčici koja je u šumi bila napadnuta od nekog zloduha u obliku psa koji joj je svezao jezik. On je govorio: izlazi prokleti duše u ime Gospodina Isusa Krista, kralja iz doma Davidova, kralja Izraelskoga. On je spasitelj i pobjednik, bježi ispred njegovog imena. I zloduh je stvarno pobjegao. Mi smo se srdili zbog toga i zabranili smo mu da to čini. On nam je rekao: što zla činim? Častim Krista, čisteći mu put od zloduha koji nisu dostojni da ga vide. Mi smo mu odgovorili: ti nisi izgonjač đavola po izraelskom, a nisi ni učenik po Kristu. Nije ti dopušteno to činiti. On je rekao: uvijek je dopušteno činiti dobro. I uzbudio se na našu zabranu govoreći: ono što radim,
to ću i nastaviti. Eto, htjeli su da ti to kažem, napose sada kad si ti rekao da će u nebu biti svi koji su suzbijali Sotonu. Dobro, taj će čovjek biti među njima. To već i jest. On je imao pravo, a vi krivo. Nebrojeni su putovi Božji. I nije rečeno da će u nebo doći samo oni koji pođu izravnim putem. Na svim mjestima i u svim vremenima i na 100 različitih načina bit će ljudi koji će doći k meni, pa i putem koji je na početku bio loš, ali Bog će vidjeti njihovu dobru nakanu i dovešće ih na pravi put. Jednako kao što će biti takvih koji će radi opojenosti trostruke požude skrenuti s pravog puta i poći putem koji ih udaljuje ili čak vodi protivnim putem. Ne smijete stoga nikad suditi sebi slične, samo Bog vidi. Nastojite da vi sami ne skrenete s pravog puta na koji ste došli ne toliko svojom, nego više Božjom voljom. Pa kada vidite nekoga koji vjeruje u moje ime i po njemu djeluje, ne nazivajte ga tuđincem, neprijateljem, svetogrdnikom. On je uvijek moj podložnik, prijatelj i vjernik, jer vjeruje u moje ime dragovoljno i bolje nego mnogi među vama. Zato moje ime u njegovim ustima izvodi čudesa jednaka vašima, a možda i veća. Bog ga ljubi, jer on mene ljubi, pa će ga konačno dovesti u nebo. Nitko tko čini čudesa u moje ime ne može biti moj neprijatelj i reći zlo o meni, nego svojim djelovanjem daje čast Kristu i svjedočanstvo vjere. Uistinu vam kažem da je dovoljno vjerovati u moje ime za spasiti svoju dušu, jer je moje ime spasenje. Zato vam kažem, ako ga ponovno susretnete, nemojte mu više braniti, nego dapače zovite ga bratom, jer on takav jest, makar je još izvan ograde mojeg ovčinjaka. Tko nije protiv mene, sa mnom je. Tko nije protiv vas, s vama je. Jesmo li zgriješili, učitelju? Pita skrušeni Ivan. Ne, radili ste iz neznanja, ali bez zlobe. Zato nema grijeha. No u buduće bi bio grijeh, jer sada znate. A sada idimo u naše kuće. Mir bio s vama.